Lori je za nas kao grad vrlo važan projekt jer pokazuje na najbolji mogući način koliko gradovi mogu ulagati u obrazovanje, ne samo kad to žele, nego kad imaju dovoljno sredstava. Da bi se to lakše moglo replicirati u svim gradovima, projekti tipa znanstvenih centara ili nekih drugih obrazovnih sadržaja, vrlo je važno da država preuzme na sebe teret dječjih vrtića, odnosno male škole ili predškole od 3. do 6. godine. Time se gradski proračuni rasterećuju znatno od tereta, da tako kažem, financiranja sve skupljeg predškolskog odgoja, ostaje im briga o jaslicama, a ovaj višak novaca koji se pojavljuje u proračunu preusmjerava se ili u obrazovanje ili u brigu za starije osobe. Treba hitno napraviti Podravsku magistralu koja bi rasteretila gradove od Ludbrega pa do Cestice. Odmah bi zapravo osjetili rasterećenje i poboljšanje kvalitete života. Hitno rekonstruirati prugu od Čakovca do preko Varaždina, Ludbrega do Koprivnice prema Zagrebu. Na taj način zapravo spojiti nas sa Zagrebom u sat vremena. Istovremeno treba rekonstruirati i prugu prema Novom Marofu i prema Golubovcu da bi ta pruga postala putnicima i naravno teretnom prometu zanimljiva. I kao kruna svih prometnih rješenja je gradnja aerodroma na sjeveru u Varaždinu. Time bismo otvorili ne samo nova radna mjesta, time bismo ne samo postali atraktivni kao nova turistička destinacija za mnoge avioprevoznike, nego bismo zapravo na pravi način vrednovali vrijednost regije Sjever. Jedan od najvećih problema s kojim se susreću svi gradovi je problem brige o starijim sugrađanima. Domovi za umirovljenike su nedostatni, ovi koji postoje. Zato je nužno da u svakom gradu, ne samo ovdje na sjeveru, nego u Hrvatskoj, postoji jedan centar za starije osobe koji bi u sebi kombinirao i smještaj, ali i dnevni boravak, gdje bi se naši stariji sugrađani mogli osjećati ugodno tijekom dana. I na taj način bismo zapravo se na najbolji mogući način pobrinuli o toj srebrnoj generaciji, ljudima koji su izgradili ovu zemlju, izgradili ovaj sjever. Zapravo znam što znači biti član velike stranke, pogotovo nacionalne stranke, koja uvijek ima nekakav veliki nacionalni program i regionalni program i regionalne potrebe su u tom jednom nacionalnom kotlu zapravo uvijek sa strane. Pogotovo je to vidljivo ovdje na sjeveru i po broju ministara i po broju projekata koji su odrađeni. Mi smo uvijek na začelju, osim kad je trebalo stati u obranu domovine ili kad je trebalo potegnuti za cijelu Hrvatsku, naravno onda je sjever uvijek na prvome mjestu. Mislim da je napokon došlo vrijeme da i mi, građani sjevera, imamo svoga predstavnika u Hrvatskom saboru, svoju stranku u Hrvatskom saboru, a to je Nezavisna platforma Sjever, koja je jedino i isključivo na prvom mjestu interes ovoga kraja. Dakle, da nam ne može netko reći, sad moramo napraviti još jedan most na jugu, znate, oni su u goroj situaciji od nas, sačekajte još 5 godina. Mi ne želimo više čekati i Nezavisna platforma je zapravo na neki način izraz toga nečekanja i iskazivanja potrebe da se problemi na sjeveru rješavaju danas, odmah, jer ni mi nemamo više vremena za čekanje. Mislim da je upravo jedna ovakva regionalna platforma dobra prilika da i građani napokon ne moraju birati manje zlo, odnosno ne moraju birati neke stranke koje, evo, možda su, iako ih izaberu, znaju da neće opet ostvariti ono što njima treba. Sad građani imaju priliku zapravo odabrati najbolje za sjever, a to je upravo Nezavisna platforma Sjever. Ljudi koji su na toj listi, to su mahom načelnici, gradonačelnici, gradonačelnice, župani, dakle ljudi koji već rade u interesu svojih građana. I evo, to je možda ponajbolja lista koja može garantirati građanima sjevera da će se za njih netko boriti u saboru. A to je upravo lista Nezavisna platforma Sjever.